Znate li kako je mala pčelica Maja prvi put napravila med? Slijedite ovu priču i saznajte kako je naučila da je timski rad najvažniji. Maja je bila mala pčelica koja je tek počela raditi u košnici. Bila je puna entuzijazma, ali i malo nesigurna. Svaki dan je promatrala druge pčele kako lete iz košnice, skupljaju nektar i vraćaju se s punim želucima slatkog soka. Kad će i moj red doći? Kada ću i ja naučiti sve te vještine? Pitala se Maja u sebi. Jednog jutra, kraljica pčela ju je pozvala i rekla: Majo, danas je tvoj veliki dan. Vrijeme je da napraviš svoj prvi med. Maja je bila jako uzbuđena, ali i malo uplašena. Kako da to napravim? Što ako ne uspijem? Što ako ne budem dovoljno dobra? Mislila je dok je letjela prema livadi punoj cvijeća. Kad je stigla do prvog cvijeta, pokušala je skupiti nektar, ali nije znala kako da to učini pravilno. Osjećala se zbunjeno i malo tužno. Možda ja nikad neću naučiti ovo, pomislila je. Tada je ugledala Zaru, iskusnu pčelu koja je radila u košnici već dugo vremena. Zara je primijetila da je Maja ima problema i doletjela joj pomoći. Hej mala, izgleda da ti treba mala pomoć, rekla je Zara s osmijehom. Da, pokušavam skupiti nektar, ali ne ide mi baš najbolje, priznala je Maja. Zara joj je nježno pokazala kako pravilno prikupiti nektar bez da se ozlijedi. Vidiš ovako, rekla je Zara dok je pokazivala Maji kako da se spusti na cvijet i napuni svoj želudac slatkim sokom. Maja je pažljivo pratila Zarine pokrete i uskoro je uspjela sama skupiti nektar. Hvala ti, Zara. Bez tebe ne bih znala kako to učiniti, rekla je Maja s osmijehom. Zara je kimnula. Nema na čemu, zapamti. U košnici nikad ne radimo sami. Timski rad je ključ uspjeha. Kad su se vratile u košnicu, Zara je pokazala Maji kako pretvoriti nektar u med. Prvo moramo isprazniti nektar u sače, objasnila je Zara. Zatim ga moramo ventilirati krilima kako bi se pretvorio u med. Maja je bila fascinirana. To je tako zanimljivo. Nisam znala da je toliko koraka potrebno da se napravi med. Zara je nasmiješena dodala: Da, i svaka pčela ima svoju ulogu. Neke skupljaju nektar, neke grade sače, a neke čuvaju košnicu. Bez timskog rada ne bismo uspjeli. Maja je shvatila koliko je važno raditi zajedno. Sljedećih dana pridružila se drugim pčelama i naučila razne vještine. Jednog dana je pomagala u gradnji sača, drugog dana je čuvala ulaz košnice od osa i drugih opasnosti. Svaki dan je bila sretnija jer je osjećala da pripada zajednici. Jednog dana, dok je Maja čuvala ulaz košnice, primijetila je da se nešto čudno događa. Grupa osa približavala se košnici, očito u potrazi za medom. Maja je odmah upozorila ostale pčele. Pazite, dolaze ose, povikala je. Pčele su se brzo organizirale. Neke su otišle braniti ulaz, dok su druge počele proizvoditi posebne feromone kako bi upozorile ostale članove košnice. Zara je bila na čelu obrane, a Maja je hrabro stajala uz nju. Ne možemo dopustiti da nam uzmu med koji smo tako teško napravile, rekla je Zara. Zajedničkim naporima pčele su uspjele otjerati ose. Maja je bila ponosna što je bila dio tima koji je spasio košnicu. Vidite? Kada radimo zajedno možemo postići bilo što, rekla je Zara, a Maja je kimnula u znak slaganja. Nakon nekoliko tjedana, Maja je postala vješta u svom poslu. Jednog dana, kraljica pčela ju je pohvalila. Majo, vidim koliko si napredovala. Ti si pravi primjer kako timski rad može donijeti velike rezultate.
Maja je bila ponosna. Hvala vam. Naučila sam da zajedno možemo postići sve. Bez mojih prijatelja nikad ne bih uspjela. Timski rad čini sve lakšim i zabavnijim. Kada radimo zajedno, možemo postići više nego kad radimo sami.